Gdje si rađi? Slušao. Ajde da bacimo jedan selfie da ih jebemo sve. I'm turning dreams into reality. In the lab with the formula and chemistry. New memories from Dobrodošli, nisam vas prepoznao. Ugodna vam srijeda, i meni isto. Moje ime je Nikola Stolnik i biti ću vaš domaćin u još jednim flash vijestima. Upravo sam gledao video gdje su G2 najavili kako su preuzeli Niku iz Face Clana. Video je fantastičan. Nadam se da će ga Kova tu negdje izmontirati da ga možemo gledati ili možda isto ovdje sa ove strane, nisam siguran. Kova napravi svoju magiju. G2 je tako postao po meni najjača CSGO momčad trenutno. Imaju Nexu, Huntera, Kenny S-a, legendu OVP-a, sada imaju i Niku koji peti, nije bitno. Ta kemija, njih četvorice u timu, gdje su 3 Balkanca, će vrlo vjerojatno zadominirati, barem Evropom u CSGO-u, me jako veseli. Jer Nexa, Hunter i Niko, ta kombinacija je već bila komentirana čak i prije više od godinu dana kada su bili dijelom Crazy-a. Tako da sada vidjeti kako će ta magična kemija među njima profunkcionirati, biti će veliki užitak za sve fanove e-sporta. A još me više veseli potencijal da Good Game momčad kroz par mjeseci ili možda godinu dana dobije priliku za igrat protiv G2-a. Živi bili pa vidjeli. Druga velika vijest je da je HT danas lansirao 5G. Samo malo, nemam onu limenu kapicu, ali poslužit će i ovo. Danas teoretičari zavjera dobivaju baš onako masne Facebook feedove gdje će uspoređivati lanciranje 5G-a sa ko zna kakvim promjenama vremena ili migracijom ptica. No ono što mi dobijamo sa tim 5G-om je brži upload za kvalitetnije live streamove, brži download i upload za manje lega u igrama i jednostavno stabilni internet, zato što više ne moramo visiti o žicama, nego sve je u zraku. Ako je sve u zraku, ne mora značiti da ne vrijedi, nego upravo suprotno, jako se veselimo mogućnostima koje nam 5G donosi. Treća vijest dana za ove flash vijesti, jer, sorry Borko, ja ću to sad izgovorit, Cyberpunk je još jednom odgođen. CD Projekt Red, slušaj me. Slušaj me, Cyberpunk. Zašto nam to činiš? Mi te volimo, čekamo i očekujemo. Zašto nas kažnjavaš ko ljuta djevojka svog momka koji samo želi udovoljiti, a ona ne zna šta želi sama sa sobom? Znači CD Projekt Red, igra je dobra, izbacite ju. Bacite Day One patch ko što svi rade, nebitno, ali dajte nam neko meso, nešto. Jer ovo je sad toliko overhypano, nenormalno, da igra mora biti nesavršena, nego mora razvaliti sve benchmarkove do sada po pitanju gameplaya, storylina, ne znam, voice actinga, animacije, grafike, svega, da bi mogla izrealizirati sva očekivanja publike. Da li će se to dogoditi ili ne, ne znam. Zašto odgađaju, ne znam. Da li će ljudi biti kompenzirani koji će na tome dulje raditi, ne znam. Ali znam da ću igru kupiti po punoj cijeni, upravo kako bi podržao developer. Nadam se da će njima nešto kapnuti od toga svega. CD Projekt Red, požurite, godina je kratka, izolacija je duga, ajmo bar nešto kvalitetno igrati. Ovo su bile još jedne flash vijesti, hvala vam na pažnji. Ovdje sam sa vama, Gnarski, to je Nikola Stolnik u pravom životu. I vi, i ja. Udarite subscribe, udarite like, šerajte ovaj video, podijelite ga, gdje god podijelite video i tegate mene, ja ću taj video lajkat. Tako da hvala što ste sa nama, vidimo se u novom Good Game Show, vidimo se u novom Broadcastu. Pozdrav, over and out. Kova, preuzmi.